Inicijativu za izmjene zakona o hrvatskom državljanstvu pokrenuo je zastupnik Veljko Kajtazi. Da bi se ljudima bez dokumenata olakšao život, odnosno da bi Sabor o tome počeo raspravljati na prvoj sjednici u rujnu, potrebno je 15 glasova. Zanimljivo, Kajtazi je u prikupljanje tih glasova krenuo neposredno nakon razgovora s našom novinarkom Marijanom Kranjec, koja je provela dan s nekima od Apatrida. Ni u naselju, ni u pravoj kući. Tako već godinama živi obitelj Rama. I kao da to nije dovoljno za doslovno život na rubu, Muhamed odavde nikamo ne može ni otići. Iako su mu 22 godine, njegovo rođenje roditelji nikada nisu prijavili i tako su za njega sva vrata ostala zatvorena. Loše mogu bi vas dokumente nuditi da dađe van nigde. Ne znam šta je grad, ne znam šta je ništa, ne znam. Hoću da radim, da imam papire. Ona stara bojazna, stari bojaz, možda te pomognu. Nešto bilo što da ima. I ovo osnovno bilo što da ima. Da radim nekako. Nikad nije išao u školu, nikad bio kod liječnika. A iako je otac šestomjesečne djevojčice, ne može ni prehraniti svoju obitelj. Majka mu pomaže koliko može. Poliki put dolazi tu policija, skradju ovi ljudi. Dolazi, ja njega mora da sakrijem. Mora da sakrijem njega. Neki put, Boga mi, hteli su da mi uzme iz kuće. Kažem, čuj, gledajte tamo na blok, jel nikad upisano. Ne daj Bože, on ne zna šta je grad, on ne zna šta ima tu dućan, ne zna da ide na dućan, kamo li da ide da krade. Budući da nema nikakve dokumente, strah od policije i odvođenja u prihvatilište za strance, njihova je svakodnevica. Žive od 350 kuna majčine socijalne pomoći, a putokaz do ostvarivanja barem nekih prava stigao im je tek lani iz Zagrebačkog vijeća Romske nacionalne manjine i Brodskog informativno-pravnog centra. Pa nažalost, Muhamedov slučaj nije jedinstven, pogotovo među pripadnicima Romske nacionalne manjine. Muhamed kao osoba koja je rođena 1993. godine, upis u maticu knjigu rođenih ostvario je tek prošle godine, znači 2014. godine. Znači cijeli svoj život proveo kao pravno nevidljiva osoba. Nažalost, što zbog neznanja njegovih roditelja, koji nisu ili smatrali da je važno ga upisati u maticu rođenih, jednostavno nisu znali da uopće to treba, on je ostao u takvom položaju u kakvom je bio do unazad prošle godine. Iako nema točnog podatka, procjenjuje se da je u Hrvatskoj oko 1500 ljudi bez valjanih dokumenata ili im prijeti gubitak državljanstva. Da bi ga zadržali ili pak dobili, često nailaze na kompliciranu proceduru, a ona se veže i u susjedne države u koje ne mogu ni otputovati po potrebnu dokumentaciju. Primjerice, Muhamedovi su roditelji državljani Srbije, a to cijeli slučaj dodatno komplicira. Da, malo je nelogično, jer Muhamed je rođen ovdje, cijeli život živi ovdje i nije koraknuo izvan, recimo, granica ovog naselja cijeli svoj život. Nažalost, po porijeklu on je državljanin Republike Srbije, mada nije utvrđen još kao takav. To će se postupkom koji će se provesti u Republici Srbiji utvrditi. Ono što njega slijedi nakon toga je stjecanje hrvatskog državljanstva po našem zakonu o hrvatskom državljanstvu. Međutim, kod osoba kao što je Muhamed, koji je stranac, Zakon o hrvatskom državljanstvu zahtjeva 8 godina prijavljenog boravka, od toga 5 godina mora biti stalni boravak i dalje još 3 godine. Dodamo li tomu da je tek u proceduri zahtjev za stjecanje privremenog boravka, jasno je kako će Muhamedova bitka trajati još godinama. I baš na to, dugotrajnost postupka, nepostojanje jedinstvenih propisa za utvrđivanje apatridnosti, ali i na nelogičnosti u zakonu o državljanstvu, već godinama upozoravaju nevladine udruge, ali i romski predstavnici. Nužne su, smatraju, izmjene zakona. Trebalo bi se kao prvo izmijeniti da Romi koji obitavaju godinama tu, da se odvoje od stranaca. Jer svaki stranac koji god dođe u Hrvatsku, dođe s kapitalom i njemu je vrlo lako se snaći, plaća sebi zdravstveno, plaća sebi mirovinsko i on prije dobije državljanstvo nego moji Romi. I saborski zastupnik za romsku manjinu smatra da je riječ o nedostatku volje za rješavanje problema. Jer kaže, ne radi se o velikom broju ljudi, a problemi koje imaju itekako su veliki.
Moram vam reći ono što sam ja poslovno iznenađen i šokiran imajući u vidu da je već prošlo više od 25 godina, a mi još i dalje postavljamo pitanje o romskoj zajednici, odnosno o Romima koji su rođeni u Republici Hrvatskoj, ali zbog dešavanja okolnosti koje su se desili upravo u Republici Hrvatskoj na području tadašnje Jugoslavije, koji su napustili, znači napustili se, dobro znamo zbog čega su napustili i otišli su, izgubili su status koji su imali prijašnje godine. Mislim da o tome svemu trebamo se pokrenuti i trebamo biti svi ostali zabrinuti. I tekako važno, stoga bi bilo zakonski omogućiti svima koji imaju čvrstu poveznicu s Hrvatskom da riješe svoj problem. No radi li se i što u vezi s tim u Ministarstvu uprave, ostaje nepoznato. Iako su na prošlotjednom UNHCR-ovom okruglom stolu njihovi predstavnici najavili izmjene zakona o državljanstvu, na naš upit da to pojasne pred kamerom, stigla je odbijenica. Za Rome ništa nova. Njima i onako ostaje život u začaranom krugu. Začarani krug je iz tih razloga što je sve rečeno, sve je napisano, počeći od 2003. sa akcijskim planom, nacionalnim programom i sad sa najnovijom strategijom. Pa se ja pitam, u stvari vodeće ljude, kadrove koji vode ovo državu, pitam za koga je to napravljeno? Ili je to samo zlatno slovo na papiru? Oni traže pretežno od nas Rome integraciju. Ne, mi smo integrirani prije tisuću i tisuće godine kad smo prestali biti nomadi. U začaranom krugu tako ostaje i Muhamed sa svojom obitelji za koju ne može ništa učiniti, a itekako želi. Apatridi su ljudi koji žive bez dokumenata. Ta im činjenica zagorčava život. Bez svojih papira ne možete ništa. Dobiti posao, otići liječniku, vjenčati se. Apatridnost je globalni problem. Hrvatska nije iznimka, a o tome danas govore Jasna Barberić i Igor Lekić. Dobar vam dan, dobrodošli. UNHCR godinama upozorava na ovaj problem. Prošlo je više od 60 godina od UN-ove konvencije o ljudima bez državljanstva. Koje su osnovne prepreke rješavanja ovog problema? Agencija Ujedinjenih naroda za izbjeglice već godinama nastoji spriječiti slučajeve osoba bez državljanstva ili barem smanjiti broj tih osoba. Na razini Republike Hrvatske, kao i na globalnoj razini, nema točno podataka koliko je osoba bez državljanstva, ali se pretpostavlja da je u svijetu blizu 10 milijuna takvih osoba. U Hrvatskoj mi smatramo, UNHCR i romske udruge, da bi moglo biti oko 500 osoba bez državljanstva i negdje oko 1000 koji su u riziku da to postanu. Broj se zapravo ne čini tako velik kada je Hrvatska u pitanju. Koji je dakle osnovni problem da se taj problem riješi? Broj nije velik kad se pogleda za Hrvatsku, s obzirom da je po popisu stanovništva 2011. godine bilo oko 16.500 Roma, manje od 1% u populaciji. Ali kad se to onda uzme u obzir, i to je velik broj. Jer jedna osoba i jedna obitelj bez bilo kakvog dokumenta o identitetu nema ova sva prava koje ste uvodno rekli. I onda je njihov život negdje u nekoj sjeni ili su nevidljivi, kao što se kaže. To je velika opasnost i teška situacija za ljude. Mi ćemo se naravno u ovoj temi u najvećoj mjeri dotaknuti upravo Roma. Oni su ta najugroženija skupina. Dolazite iz Ureda pučke pravobraniteljice. Kakva su vaša iskustva sa takozvanim nevidljivima, kako kaže gospođa Barberić? Pa da, Uredu pučke pravobraniteljice obraćaju se dakle osobe koje imaju problema sa reguliranjem statusa u Republici Hrvatskoj. Tu se misli na reguliranje boravka, stalnog boravka i državljanstva. I moramo priznati da su te situacije zapravo iznimno teške. Ti predmeti predstavljaju, doista oslikavaju tešku sudbinu tih ljudi. Radi se o ljudima koji već dugi niz godina ili čak i od rođenja žive u Republici Hrvatskoj. Međutim, kroz sve ovo vrijeme, nažalost, još nisu uspjeli regulirati svoj status. Radi se dakle o ljudima koji su između ostalog i članovi obitelji hrvatskih državljana koji bez dokumenata, bez isprava jednostavno su u prilici da ne mogu učiniti apsolutno ništa. Naša je dužnost naravno da pomognemo tim ljudima da prođu tu situaciju
i da se nađe jednostavno izlaz kako bi oni mogli biti doista punopravni članovi našeg društva. Da, to je taj zatvoreni krug u koji pogotovo onda naši Romi dođu. Bez dokumenata ne možeš dobiti posao, bez stalnog prihoda, ne možeš uzdržavati obitelj i nekako nema izlaska iz dugotrajnog siromaštva. Na koji način posebno Romima pomaže UN-ova agencija za izbjeglice u Hrvatskoj? Agencija UN-a za izbjeglice zadnjih godina ima posebno stavlja naglasak na rješavanje tog problema. I mi imamo i konkretnu pomoć. Nevladine organizacije Slavonskog Broda, informativno-pravni centar, još od 2011. godine, a i ranije, pruža pravnu pomoć, besplatnu Romima, da bi se riješio njihov status. Na ovaj način, kao što je kolega Lekić rekao. Osim toga, dosta radi na tome da se obavijesti pripadnike romske zajednice da imaju taj problem i kako se on može riješiti. Zajedno sa našim Romima, asistentima idu u njihove zajednice koje su dosta zatvorene i bez prisustva romskog predstavnika ne bi se moglo ući u ta naselja, obavještavaju ljude i pozivaju da dođu da kažu probleme koje imaju. Upravo zbog toga svake godine u našem tom projektu koji UNHCR financira sve više osoba se ispostavi da su apatridi, odnosno bez državljanstva. Ali samo 4 županije su pokrivene našim projektom, tako da kad bi se projekt proširio i na ostale županije, još bi se našlo dosta ljudi u toj situaciji. Ljudi iz IPC-a zapravo svjedoče o tome u kako teškom položaju žive Romi. Mnogo smo puta reportaže o tome pokazali u Prizmi. Ipak, nikako se ne može reći da Hrvatska nema pozitivne propise. Mi imamo UN-ovu konvenciju o ljudima bez državljanstva, Europska povelja o zaštiti prava nacionalnih manjina, imamo naše zakonodavstvo, Zakon o hrvatskom državljanstvu, o strancima. Jesu li ti pozitivni propisi pozitivni kad treba riješiti konkretan slučaj? Pučka pravobraniteljica je u svojim godišnjim izvješćima Hrvatskom saboru ukazivala na određene probleme s kojima se susreću osobe prilikom reguliranja svog statusa. Tu se ukazuje dakle, na odredbe Zakona o strancima, ali isto tako i Zakona o hrvatskom državljanstvu. Trebamo svakako napomenuti da Europska komisija za borbu protiv rasizma u svim dosadašnjim izvješćima naglasila da u Zakonu o hrvatskom državljanstvu postoji prostora za poboljšanje položaja onih osoba koji nisu hrvatske nacionalnosti, a trebale bi steći hrvatsko državljanstvo. I pučka pravobraniteljica je u posljednjem izvješću isto tako navela da za osobe koje nisu hrvatske nacionalnosti, a imaju nedvojbeno čvrstu poveznicu sa Republikom Hrvatskom, nema beneficirane odredbe po kojoj bi te osobe bile primljene u hrvatsko državljanstvo na način na koji ne bi bio primljen bilo koji drugi stranac. Što je to čvrsta poveznica? Pa čvrsta poveznica je primjerice boravak u Republici Hrvatskoj od samog rođenja. Mnoge osobe se susreću s problemom da prije stjecanja hrvatskog državljanstva moraju regulirati stalni boravak, kao i svaki drugi stranac. Ovdje govorimo dakle, o osobama koje su od rođenja u Republici Hrvatskoj, koje nisu ušle u Republiku Hrvatsku jučer ili danas ulaze ili će sutra ući. Dakle, radi se o našim sugrađanima koji su u ovoj državi gotovo od osamostaljenja, pa čak i prije toga. Radi se isto tako i o njihovim potomcima, njihovoj djeci. Svi oni zapravo zbog neriješenog statusa svojih predaka nemaju niti sada riješeno pitanje, svoje osobno pitanje. Dakle, radi se o ljudima koji su naši sugrađani, koji su čvrsto vezani za Republiku Hrvatsku, koji Republiku Hrvatsku doista doživljavaju kao svoju domovinu, i mnogi od njih teško prihvaćaju situaciju da se njih u ovoj državi smatra zapravo strancima. Problem je što se od njih traži da prethodno reguliraju stalni boravak, odnosno boravak pa stalni boravak, a to pretpostavlja da bi oni trebali dakle, pribaviti isprave država za koje se pretpostavlja da pripadaju, radi se o državama bivše Jugoslavije, što znači da bi oni trebali napustiti Republiku Hrvatsku, dakle svoju zemlju u kojoj su rođeni, u kojoj boravi od rođenja, koju nikada nisu napuštali, dakle da riješe svoj status u državama s kojima ih više ništa ne veže i onda ponovo se vratiti u Republiku Hrvatsku i onda regulirati svoj status u Hrvatskoj. Dakle, ukratko nemoguća misija, trebaju izaći iz naše zemlje bez ikakvih dokumenata da bi ušli u drugu zemlju, da bi ondje rekli mi ne pripadamo toj drugoj zemlji, da bi ih Hrvatska vratila natrag. Apatridnost nastaje iz razno raznih
razloga. Rekli smo, to je globalni problem. UNHCR ima i projekt rješavanja problema apatridnosti u sljedećih 10, sad zapravo već 9 godina. Ovi razlozi zbog kojih apatridnost nastaje jesu često političke prirode, to su ratovi, izbjegličke krize i tako dalje. Ali jednako tako apatridnost nastaje i radi diskriminacije na nekoj osnovi, na etničkoj osnovi, religijskoj, nekad i na osnovu spola. Bio je kraj 2011. kad je donešena Zagrebačka deklaracija, gdje su se potpisnici obvezali da će učiniti mnogo toga da se apatridnost u Hrvatskoj riješi. Osjećate li pomak? 3,5 godine su prošle. Nakon te međunarodne konferencije koja je bila u Zagrebu i donijeta deklaracija, bilo je pomaka. Iako je to deklaracija, dakle pravno ne obvezuje države potpisnice, ipak stvara jednu moralnu obavezu. Vlasti Hrvatske su jako dobre u smislu da imamo puno dokumenata, nacrta, strategija i politika. Kad se radi o tome da se te odredbe pretoče u zakonska rješenja da bi dakle osoba mogla dobiti i riješiti svoj status, tu onda ima nešto problema. Potpuno su svjesni, ja mislim, u Ministarstvu unutarnjih poslova i Ministarstvu uprave gdje su problemi, upravo ovo što smo pričali, jer stalno ih obavještavamo. Nedostaje, mislim, političke volje zbog ovih slabih pomaka. Bilo ih je. Bilo je pomaka, bilo je nekih izmjena u zakonu o strancima, bilo je izmjena u zakonu o hrvatskom državljanstvu. One nisu dovoljne. Ono što je najvažnije je da ovaj odlazak iz Hrvatske znači ne samo da u Srbiji ili Makedoniji mora tražiti otpust iz tog državljanstva, ako ga uopće imao, to košta. Primitak u hrvatsko državljanstvo košta i vi ste rekli da li se radi o diskriminaciji. Pa da, to su marginalizirane skupine. Zašto je mali broj osoba bez državljanstva u Hrvatskoj do sad, koji smo mi našli, možda 4-5 osoba koji nisu Romi? Dakle, pogađa najugroženiju skupinu i dodatno im to otežava život. To su ljudi koji će ostati u Hrvatskoj, to su naši sugrađani, to nisu Romi kao nekad koji su selili. Kad Hrvatska pokuša, zato što su ilegalno ovdje, njih deportirati, što je bilo pokušaja, mi znamo te ljude, onda ih nema kamo deportirati. I mora ih nakon nekog vremena pustiti iz prihvatilišta u Ježevu, jer ih neće prihvatiti država ako nisu njeni državljani. Znači, svjesno i dalje nastavljamo ne rješavati problem za koji znamo da se neće riješiti, a mogao bi se, bez nekih velikih problema. I nemojmo tražiti novac za sve to što treba od građana koji su na socijalnoj pomoći. Eto, to je onako osnovna stvar. Mi nastojimo u UNHCR-u, samo da još to dodam, zajedno sa drugim tijelima i podrškom Ureda pučke pravobraniteljice, pravobraniteljice za djecu i drugih, da ih sve ne nabrojim, održati tu deklaraciju Zagrebačku živom, da se ne zaboravi da jednom bilo rečeno to su problemi, riješit ćemo na lokalnoj razini ove probleme, na regionalne druge, jer je to regionalni problem. Ti svi Romi su nekad bili državljani SFRJ. Kada sam se uopće počela zanimati za ovo pitanje, onda mi je trebalo neko vrijeme da zapravo shvatim koji su to osnovni problemi. I sad mi je potpuno jasno da čovjek koji se nađe u situaciji bez dokumenata zapravo u nekom trenutku svoju situaciju percipira bezizlaznom. I da je sve nekako puno apsurda. Vi ste sad spominjali i ovaj zakon o strancima. Ne znam, nakon 8 godina je li svaki stranac dobiva hrvatsko državljanstvo. Koji su tu još apsurdi? Budite nam plastični. Pa evo, imamo situaciju dakle, da se od osoba traži da reguliraju državljanstvo, pretpostavljeno državljanstvo, dakle jedne od država koje su nastale nakon raspada bivše Jugoslavije, da bi onda potom ta osoba vratila se u Republiku Hrvatsku i prilikom traženja hrvatskog državljanstva ona se opet mora odreći ovog drugog državljanstva. Dakle, jedan proces koji je potpuno zapravo nevjerojatan. Imamo osjećaj da ipak se kroz propise trebalo iskazati posebno osjetljivost za ovu populaciju. Dakle, još jednom naglašavam, mi ovdje ne govorimo o klasičnim strancima. Dakle, o osobama koje dolaze u Republiku Hrvatsku, svojevoljno žive ovdje i naravno nakon nekog vremena ispunjavaju uvjete za reguliranje stalnog boravka pa samim time hrvatskog državljanstva. Mi ovdje govorimo o osobama koje imaju nedvojbeno čvrstu poveznicu sa Republikom Hrvatskom, koji su ovdje rođeni, koji ovdje žive od rođenja, koji nikada nisu napuštali hrvatsko državno područje, upravo zato što nisu ni mogli napuštati. Oni nikad nisu imali nikakve isprave, dakle nisu mogli pribaviti ni putovnicu. Oni su cijelo vrijeme ovdje uz nas, s nama. Vi ste oba dvoje pravnici po struci, sad razmišljam. Jeste, jel? Zašto su propisi tako kruti da se to ništa ne može izmigoljiti? Mogu li ja nešto dodati? Slobodno. Kolega Lekić odgovori. Kad je riječ o čvrstoj poveznici,
imaju sluha za to. Upravo u akcijski plan za Rome ušla definicija riješit ćemo 100% status Roma bez državljanstva ili neutvrđenog ako imaju čvrstu poveznicu. Htjeli su reći nećemo dati status Rome ako su jučer prekjuče došli. Pa onda to rečeno rođenje, članovi obitelji koji imaju hrvatsko državljanstvo i druga veza. Naravno da imaju čvrstu poveznicu, ali onda kad je u propisima stvar, postoje razne odredbe koje to pravo isključuju. I ono što me začuđuje iskreno, a to nam je potvrđeno kroz rad IPC-a i naših odvjetnika, da u nekom matičnom uredu osoba može upisati se naknadni upis činjenice rođenja, a u istom matičnom uredu u gradu Zagrebu ne. Dakle, nije samo stvar na izmjeni zakona o strancima, što je nadležno Ministarstvo unutarnjih poslova i provedbi, nego malo i na Ministarstvo uprave. I možda na nekakvom pitanju generalne procedure koja bi svima olakšala život. Zakoni su ovdje da se poštuju. Jesu li tu i da ih malo mijenjamo? Pa, kao što sam rekao, pučka pravobraniteljica u svom izvješću dala mišljenje da postoji prostora za izmjene normativnog okvira koje regulira ovo pitanje. Zakoni bi trebali biti tu da rješavaju probleme i ne da zapravo na neki način uzrokuju probleme. O ovom pitanju već dugo godina razgovaramo, rješavamo pojedinačne slučajeve. Međutim, ovim tempom teško da ćemo riješiti ove slučajeve, sve koji postoje. Bez izmjena normativnog dijela, kažem posebno za ovu populaciju, za ljude koji imaju čvrstu poveznicu sa Republikom Hrvatskom, ovim tempom mislim da nećemo tako brzo riješiti situaciju. Ali možda ako konzultiraju i UNHCR, htjela sam pitati, državne institucije budu jako, jako zadovoljne sa rezultatima raznoraznih istraživanja, studijama koje provode UN-ove agencije u Hrvatskoj. Tu sad pritom ne mislim samo na UN-ovu agenciju za izbjeglice. A jesu li isto tako spremni na suradnju i na konzultacije u trenutku kad rade, recimo, izmjenu nekog propisa ili zakona? Moram reći kao stvarno pohvalno da smo konkretno sudjelovali u izradi nacionalnog akcijskog plana za provedbu strategije Roma. Bili smo i kolega Lekić, ali ja sam iz međunarodne organizacije. To je bila dobra suradnja sa MUP-om i svim članovima radne grupe. Međutim, kad je riječ o zakonu o hrvatskom državljanstvu, nikad UNHCR nije uspio dobiti nacrt teksta. Ja bih htjela reći da sam opće čula da se pomišlja na izmjene zakona o hrvatskom državljanstvu ove godine kad me nazvao gospodin Kajtazi. Imamo dobru suradnju s njim. Ja sam rekla, ja vam se ne mogu očitovati na zakon kad nemam tekst. Tako da, evo, bilo bi dobro da nas, kad nacrt bude napravljen uključen, ja vjerujem da možemo samo pridonijeti. Jer naše je da pomognemo vladi Hrvatske da taj problem riješi. Mi nismo iznad vlade Hrvatske, naravno, i pomažemo sa edukacijama, seminarima, sa okruglim stolovima, kao što je bio 30. lipnja sad u Zagrebu. Doveli smo stručnjaka iz Mađarske i stručnjakinju iz Italije da pokažu da je moguće utvrditi postupak da li je neka osoba apatrid i kako to rade u Mađarskoj. Prema tome, mi to vidimo kao suradnju, kao zajednički napor. I možda samo za kraj, kazali ste na početku kad timovi informativno-pravnog centra iz Slavonskog Broda dođu u neko romsko naselje i tad se otkrije da je neko zapravo apatrida, da to do tada nije znao. Postoje osobe koje su u riziku od toga da izgube svoje dokumente. Kratko, tko je to? Tko se treba zabrinuti? Pa trebalo bi se zabrinuti sve osobe koje nisu dobile osobnu iskaznicu Republike Hrvatske ako su otišli ikad u policiju ili kad ljudi kažu domovnica, osnovni dokaz državljanstva je osobna iskaznica, ali i domovnicu. Ljudi koji misle da su državljani Republike Hrvatske, bilo i toga puno, pa se na kraju ispostavi da nisu, nego da su državljani bivše republike, na primjer Makedonije, jer im je otac 47. bio tamo kad su se stvarale knjige državljana. A da nema nikakvu vezu, ne čvrstu poveznicu sa Makedonijom i Bosnom i Hercegovinom, nego nikakvu. Ni rodbine, ni prijatelja. Dakle, vrlo je jednostavno u smislu da Hrvatska, ovo što je rekla, čvrsta poveznica, da tim našim građanima, sugrađanima olakša postupak stalnog boravka, odnosno državljanstva. Hvala vam lijepa na razgovoru. Hvala vama.